Pozdrav svima! Ja sam teta Lana. Današnja priča nosi naslov Dječak koji je učinio sve što je bilo moguće. Poruka priče kaže da služimo kad činimo najbolje što možemo. Zlatni stih nalazimo u Propovjedniku 9.10. Tamo piše: I što god nakaniš učiniti, učini dok možeš. Jesi li u zadnje vrijeme naučio napraviti nešto novo? Ponosio si se svojim dijelom jer si učinio najbolje što si mogao. Dječak Isus svakoga je dana učio raditi najbolje što može. Posjetimo ga sad u drvodjeljskoj radionici njegovog oca. Josip je u drvodjeljskoj radionici odložio alat na klupu. Ispružio je ruke. Miris svježe piljevine širio se zrakom. Čestice prašine plesale su u svjetlu sunca koje je prodiralo kroz prozore. Josip je pogledao Isusa kako radi. Premda je još uvijek bio dijete, Isus je već sad bio dobar drvodjelja. Isus je podigao glavu s posla i primijetio da ga Josip promatra. Mislim da sam završio, rekao je ponosno, prelazeći prstima po drvetu stolca koji mu je Josip dao na struganje i brušenje. Nadam se da će naš susjed biti zadovoljan. Josip je prišao sinu. Pogledao je čiste spojeve, pipajući prstima ne bi li našao hrapava ili neravna mjesta. Sve je bilo savršeno glatko. Dobro si to napravio, odgovorio je. Svako bi volio imati takav stolac. Napravio sam kako sam najbolje znao, skromno je odgovorio Isus. Josip je ponosno klimnuo glavom. Ovaj njegov poseban sin uvijek sve napravi najbolje što može. Kada činimo najbolje što možemo, Bog nas može upotrijebiti, sine, rekao je Josip. Isus nije odgovorio. Njegove su misli bile daleko u Jeruzalemskom hramu. U dobi od 12 godina bio je tamo. Otad je stalno razmišljao o pashalnom janjetu koje su prinijeli na žrtvu. Znao je da će on jednoga dana biti ono pravo pashalno janje. Ali sada je napredovao u učenju i služio je Bogu u drvodjeljskoj radionici kako je najbolje mogao. Nauči što više možeš, često je govorio Josip. Tada ćeš biti spreman služiti svijetu kad ti Bog otkrije svoj plan. Josip se trudio da poduči Isusa u svemu što je znao. Zvuci tapkanja nogu i kreveljanja na ulaznim vratima prekinuli su Josipove riječi. Smije li se Isus doći s nama igrati? Ali Isus je odgovorio prije Josipa. Još moram dovršiti jedan posao, rekao je. A onda ću s majkom učiti čitati. Možda poslije. Josip je osjećao kako mu u srcu navire ljubav dok je promatrao Isusa. Mislim da je za danas bilo dosta. Pažljivo je podigao stolac s klupe i stavio ga uza zid. Hvala, odgovorio Isus i počeo pospremati alat. Brzo je pokupio blanjevinu i stavio je u košaru. Odnijet je u kuću za potpaljivanje vatre. Josip i Isus zajedno su iz radionice krenuli kući. Isus je volio provoditi vrijeme s ocem. Želio je postati dobar drvodjelja. Majka mu je bila učiteljica. Naučila ga je čitati i proučavati Sveto pismo dok je još bio na njenom krilu. Isus i njegova majka često su se molili njegovom nebeskom ocu. Bio je uvijek marljiv učenik. Kada je odrastao, ljudi su se čudili njegovom znanju. Kao Isus i mi služimo kad učimo činiti najbolje što možemo.